Došli na skup podrške našem sadašnjem i budućem predsjedniku Ivi Josipoviću. Pravda nije jednokratni cilj. To nije nešto što se ostvari jednom odlukom, jednim mandatom ili jednim zakonom. To je način promišljanja društva, to je društveni koncept koji smo nepovratno usvojili. I zato danas i vi i svi mi lako i brzo reagiramo kada vidimo da je netko počinio kakvo nedjelo, da je korumpiran ili da ne radi dobro svoj posao. Ali kada govorimo ovdje o vama, o Rijeci, moram istaći neke stvari. Rijeka je veliki i važan hrvatski grad. To je grad koji je moderno industrijsko središte, grad znanja i kulture, grad obrazovanja. Rijeka ponovo mora postati snažno prometno središte ne samo Hrvatske, nego i cijele regije. Izgradnja željeznice, jačanje prometnih veza, interesu ne samo vas ovdje u Rijeci, nego i cijele Hrvatske. Nadam se da će svi lijepi planovi koji se ovdje kuju, od kojih su mnogi započeli, izgradnja novog kontejnerskog terminala, jačanje kapaciteta riječke luke, ojačati poziciju grada Rijeke. Rijeka zaista ima potencijal biti vodeća luka na sjevernom Jadranu u jednom razumnom i skorom roku. Ali postoji i cijeli niz mladih tvrtki koje su stastale baš ovdje u Rijeci, koje predstavljaju jedan novi život, novi start i moram reći da je start-up scena ovdje u Rijeci zaista nešto čemu treba dati pozornost i vidjeti kao znak optimizma. Poruka je: dovedimo tu poslove, nemojmo da mladi odlaze ni iz Rijeke, ni iz Hrvatske, otvorimo im mogućnost zapošljavanja. Ti mladi ljudi su učinili Rijekom prestolicom urbane scene u Hrvatskoj, posebice kada je riječ o glazbi i to je meni posebno drago. Čak sam se isprijateljio, gospodin Urban, ne vidim ga ovdje, pjevao je u mojoj prošloj kampanji, bio je zvijezda kampanje, bio sam ljubomoran. Rijeka pokazuje kako je važno njegovati kulturu, kako je važno razbijati urbanu scenu i kako je važno da našom kulturom svjedočimo o našem nacionalnom i kulturnom identitetu koji prelazi granice naše domovine, koji može biti i jest važan dio globalne evropske kulture. I stalno sam govorio i govorit ću, želim biti predsjednik svih građanki i građana Republike Hrvatske. Hrvatska se živi svaki dan i cijele godine. Hrvatska se ne upoznaje 2 mjeseca prije izbora. Ja živim našu Hrvatsku svaki dan od rane zore do kasno u noć. Razmišljam o njoj svih 365 dana u godini, ne samo 2 mjeseca pred izbore. Hrvatskoj trebaju zaista ozbiljne promjene i zato vas pozivam da u što većem broju izađete na izbore 28.12. Birajte srcem, ali i hladne glave. Odaberite predsjednika sa jasnom vizijom, ali i konkretnim programom. Ne dozvolite da vas uplaše oni koji se ponašaju kao da će sutra dobiti vlast i krenuti u osvetnički pohod. Ne bojte se, nema za to razloga. Budite svoji, izaberite sami, izaberite pravi put. Izađite na izbore i glasajte kao da je 28. drugi krug izbora. Zašto? Da posao završimo 28.12. Izaberimo pravi put. Hvala vam.